Uz moju bih, dalje je bliže. S pjesmom i radošću prvačići su danas prvi put sjeli u školske klupe. Sretna nasmijena lica sa dozom uzbuđenja, ali i straha. Većina njih zapravo i ne zna šta se događa i kako će od danas biti sve drugačije. Ipak, prvi utisci su pozitivni. Ula, danas je bio tvoj prvi školski dan. Kako ti se sviđa u školi? Lijepo. Jesi li možda već upoznala neke drugarice? Ne. Zašto nisi? Ne znam, zato što su oni nama rekli da mi trebamo da dođemo u 9, da je u 9 upoznavanje, da su rekli da je to tek u 12 pa se priredbi. Lijepo je. I sviđam se. Jesi li ti upoznala neke drugare i drugarice? Nisam još. Znaš li već čitati i pisati? Malo. Jesi li već našla neke drugare i drugarice sa kojima sjediš u klupi, sa kojima ćeš se družiti na odmoru? Pa brzo ću. Lijepo ćem biti. Fatih, jesi li sretan što si danas krenuo u školu? Da. I kako ti se čini ovaj prvi dan u školi? Pa fino. Jesi li već upoznao neke drugare i drugarice? Da. Hoće li ti nedostajati sad vrijeme za igranje kući? Sad moraš i zadaću da pišeš. Znam to. Da. Ishak, jesi li sretan što si krenuo danas u školu? Da. I kako ti se čini ovaj prvi dan? Super. Jesi li upoznao već neke drugare i drugarice sa kojima ćeš sjediti u razredu? Nisam još, ali znam dvojicu dječaka koji su mi prijatelji bili u vrtiću. Ništa manje nisu uzbuđeni ni roditelji prvačića, iako su za ovaj njihov dan morali izdvojiti značajnu sumu novca. Kako da ne, isto kao da mi krećemo taj prvi famozni dan škole i tako. Pa s obzirom da imam i starije dijete, znači to dođe neki oko 400-500 maraka, s obzirom da se mora neki novi ruksak kupiti, morate još neke stvari pored samih knjiga kupiti, tako da, eto, to otprilike neka cifra. Sretni su danas bili prvačići u Banja Luci. Jesi upoznao neke drugare? Jesam. Moja učiteljica je Banja. U prvi tri razred sutra u utorak. Sviđam se učionica, sviđam se učiteljice, sviđam se drugari. Ovo mi je prvi dan škole. Ništa manje euforično nije bilo ni u tuzlanskim osnovnim školama. Ja najviše volim školu zato što idem u obdanište. Pa da ono prelazimo ulice, pa prelazimo ulice, onda moramo paziti. I kad se vratim opet moramo pogledati ima li auta. Se li uče neka slova, šta se uče? Učeš. Šta se uče? Koja slova? Svaka. Svaka slova, a brojeve? I brojeve, do 18. Sam vam, tatom, šejkom. Širom osnovnih škola danas su bile organizovane priredbe za doček prvačića kojima su, ovisno od škole do škole, bili podijeljeni ruksaci, školski pribor ili knjige. Iako su prvačići u većini kantona danas osjetili šta znači biti školarac, taj osjećaj ipak je izostao u Unsko-sanskom kantonu gdje su škole jutros počele sa štrajkom prosvjetnih radnika, za koji nije utvrđeno kada će biti prekinut. Prvačići u Posavskom i Zapadno-Hercegovačkom kantonu u školske klupe će sjesti u ponedjeljak 9. septembra.